svoj cilj i od sutra 1.4. ćemo završiti štrajk, prvi štrajk u javnoj vatrogasnoj postrojbi od uvijek, što ja znam bar. Što se tiče nekakvih podrške, naravno, ja se moram osvrnuti kratko na podršku koju smo dobili od najprije građana grada Rijeke. Nakon toga podršku smo dobili i od svih operativnih članova javnih vatrogasnih postrojbi na području cijele Republike Hrvatske. Da ćemo u ovu godinu koja će biti teška, bremenita, prvenstveno sa materijalnog stanovišta uspješno provesti naše zadaće, da će nas malo poštediti, ako ništa drugo, bar jedna požarna sezona, jer dio smo valjda nešto odradili i do sada, i da ćemo uspješno obaviti sve zadaće, kako na dobrobit građana, tako nas i naših obitelji. Da smo danas ovdje u našoj javnoj vatrogasnoj postrojbi i da praktički završavamo sa ovim procesom kolektivnog pregovaranja koji je na kraju nakon mirenja rezultirao industrijskim akcijama i štrajkom naših vatrogasaca. Ja još jedanput ponavljam da je meni izuzetno žao što je do tog štrajka došlo. No, ovih desetak dana bili smo svjedoci da smo imali i veći broj požara, prvenstveno požara na otvorenom prostoru, i smo konstatirali da su sve vatrogasne intervencije odrađene profesionalno i savjesno, i nadam se da građani nisu osjetili naše probleme, odnosno nisu imali poteškoća sa našom djelatnošću. U konačnici, samim tim razgovorom i dužim tim pregovaranjem, ipak smo ostvarili svoja prava, tako da sam vrlo zadovoljan ja i vrlo su zadovoljni svi članovi našeg sindikata. Pokazali smo da zajedno to možemo raditi i konstruktivnim predlozima doći do zadovoljavajućih rješenja.